Drago mi je da mogu pozdraviti i našeg sljedećeg gosta ovako putem telefonskih linija, a to je dugoreški župnik, velečasni Branko Risek. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli u Izdvojeno. Uvijek je dobro večer, radni s njima i vama i vašim gledateljima. Evo, vi ste također na Cvjetnicu htjeli biti bliže svojim župljanima. Izašli ste na ulicu i ne samo u jednu, nego u puno njih. Ne, prošao sam grada u cijelom župom i na više mjesta se zaustavio te molio sa prisutnim vjernicima koji su bili tada izašli na balkone ili pred svoje kuće. Molili smo zajedno za blagoslov kako grada, kako njihove obitelji, njih sami, tako i tih grančica koji su se pribavili, koje kako vaš sugovornik govori, nije potrebno da bude maslina ili palma, nego može biti bilo koja cvjetna grana. Htio sam doći k ljudima upravo zbog toga jer su ti ljudi ovih dana pitali kako bi se mogli sresti, kako bi mogli doći u crkvi, kako bi mogli moliti da se opet vidimo onako kao župna zajednica, kako smo naviknuti nedjeljama, blagdanima. I tako, dan u dan promišljajući, došlo je do toga da bih prošao župom upravo u taj blagoslov izvanredni, da se sretnem sa svojim ljudima, za koje sam i tada još više vidio koliko im je stalo da se sretnemo i da molimo zajedno. Dali su mi poticaj mnogi ljudi ovih dana koji su iza nas, posebno mogu naglasiti već prvog dana. Koliko vam je? 16. ožujka, za te 20 mladih se javilo, želimo biti na raspolaganju za obilazak starijih, nemoćnih kojima treba nešto kupiti, kojima treba nešto pribaviti, kojima treba otići u ljekarnu na cijepa drva ili nešto takvoga. Tako da je to ono blizina gdje stvarno su se pokazali ti vjernici kao oni koji žele biti prisutni i djelotvornoj ljubavi prema drugome. Koliko vam je to značilo u tim trenucima kada ste i vi sami shvatili da nema više zajedničkih svetih misa, a u tom trenutku dakle pojavili su se župljani koji su nudili pomoć i vama i drugima u župi? Pa uistinu, prvenstveno rekao bih, da to možda i sebično zvuči, znači puno meni, ali vidim da je ljudima značilo to jedno zajedništvo, makar je na cesti, gdje se susreću sa svojim pastirom. Znači, nije važan tu niti osoba, da li je to Branko ili Josip ili netko treći, nego je važno da oni želi sresti svog svećenika za kojega znaju da ih želi blagosloviti, koji želi biti s njima. Taj susret upravo je stvarno bio na ulici, da vidimo da smo zajedno, bez obzira što se s ovim trenucima ne srećemo u crkvama, da se srećemo u duhu neprestano. Kada god slavnice, tu misu, znam da su oni sa mnom prisutni i toliko su mi rekli, i toliko su me zvali da osjećaju da žele biti opet u našoj crkvi, u župnoj zajednici, u molitvi. Evo, to smo ostvarili na ovaj način, jedan izvanredan. Nadam se da ćemo uskoro se opet vidjeti na uobičajene načine, ali do tada ćemo ovako, kako je rekao kolega ili kako je nadbiskup napisao, trebamo ovo maštovito se da vidimo gdje ćemo se sretati, na koji način moliti i na koji način Boga slaviti. Evo, velečasni Risek, hvala vam najljepša na vašem javljanju. Svako vam dobro i evo i vama i vašim župljanima da što lakše prebrodite ova vremena. Da, obok. S Bogom.